Dobar dan i dobrodošli u još jednu lekciju iz fizike. Danas ćemo početi sa stvarima koje se nadovezuju na priču koju smo prethodno radili o specijalnoj teoriji relativnosti. Znači, malo ćemo proširiti situacije koje su malo van izvan onoga što radi specijalna teorija relativnosti. Ali za početak ćemo pogledati jednu stvar koja je posve pokrivena. Znači, zamislit ćemo jedan zatvoreni inercijski sustav. Sa šta, znači, ali doslovce probat ćete zamisliti, potpuno ono, zamišljena situacija, gdje ste zatvoreni u nekakvu kutiju i nemate nikakvog prozora van. Znači, ono, imate ništa stvari oko sebe i ne osjećate da na vas djeluje ikakva sila. Znači, kad se kaže zatvoren inercijski sustav, znači izvana ne postoji nekakva sila koja djeluje na sustav i on se giba konstantnom brzinom. Znači, inercijski znači da je promjena brzine nula, to jest da nema akceleracije. Šta bi se dešavalo za vas u ovakvom inercijskom sustavu? Znači, ako biste vi sebi postavili jedno vrlo jednostavno pitanje, gibamo li se ili ne? Znači, jel ono pitanje iz teorije relativnosti je jel pitanje odakle to gledamo. A ako gledamo u odnosu na stvari koje znate unutar svojeg sustava, znači vi se možda možete odbijati od zidova, znači možda možete imati nekakvu brzinu u odnosu na sam, jel, na tu kutiju u kojoj se nalazite, ali ako ne vidite ništa na van, zapravo nemate pojma da li se možda taj sustav giba, zato vi to na nikoji način ne možete osjetiti. Jel to da li se mi gibamo ili ne, se može odrediti samo u odnosu na neku drugu točku gledišta. Znači, recimo, jel, sad ja trenutačno sjedim na stolici ispred ekrana i mirujem, a da, ali u odnosu na površinu zemlje. S obzirom da se cijela zemlja giba kroz svemir, ja zapravo nemam nikakvu referentnu točku u odnosu na to i ne vidim gibam li se dodatno ili ne. Znači, jel, osnovna stvar u STR-u je znači da svi sustavi, jel, ako imaju istu brzinu, znači cijelo vrijeme, jel, ne mijenjaju brzinu, tehnički ih ne možete razlikovati, jel, vi možete reći da i mirujete i da se gibate, ali zapravo, jel, nemate pojma u odnosu na što. Znači, jel, ja mogu reći ako se gibam jednoliko, da se zapravo uopće ne gibam ako sam unutar svojeg sustava. Znači, to je situacija iz specijalne teorije relativnosti. I specijalna teorija relativnosti zato kaže da je svaki zatvoreni inercijski sustav jedna te ista stvar, jel, u osnovi, jel, ali mi možemo probati preračunavati neke stvari iz jednog u drugu po svim onim formulama i stvarima koje smo radili prethodno. Ok, sad, jedna stvar koju ćemo sad probati zamisliti je, a što ako se prebacimo u sustav koji nije inercijski? Znači, probat ćemo napraviti vrlo, vrlo sličnu stvar. Znači, ajmo uzeti jedan sustav koji je ista stvar. Znači, nalazite se u nekoj kutiji, i ta kutija ubrzava. Znači, nešto djeluje na nju, zbog čega ta kutija ubrzava. Možda je ta kutija u nekom svemirskom brodu koji se nalazi negdje ono u svemiru i ubrzava zato što su upaljeni motori, ali postoji nekakva akceleracija koja je veća od nule. Znači, ovo tu bi bio neinercijski sustav. Znači, jel, ako ste vi sad prethodno bili tamo ranije, jel, nije nikakva sila djelovala ili nešto, jel, ako vi mirujete u prostoru, ali ovaj sustav se kipa prema naprijed i vi ćete nakon nekog vremena doslovce završiti na podu, jel, imat ćemo situaciju gdje ste, jel, prividno je pod, jel, ako vi gledate iz pozicije unutra, jel, vi vidjeli da pod krenut će doslovce prema vama i da vas je u jednom trenutku pokupio i nakon toga ćete vi što više osjećati silu koja djeluje na vas i koja vas gura prema gore, jel? Osjetit ćete reakciju od poda zato što ste vi pritisnuli pod će vratiti vama i imamo nekakvu silu koja djeluje prema gore. Sad, uočite da u neinercijskom sustavu automatski znamo da se gibamo, samo iz razloga što osjećamo silu. Znači, mi možemo osjećati efekt sile, pa iz tog razloga možemo reći da se gibamo, sigurno.
A sad, to znači da, recimo, neinercijski se sustavi se ne ponašaju kao inercijski sustavi u smislu specijalne teorije relativnosti. To je realno, specijalna teorija relativnosti funkcionira zato što zapravo su svi sustavi jednaki, jer nema ni jednog sustava koji je bolji od onog drugoga. Ali automatski bilo koji neinercijski se sustav možete probati razlikovati u odnosu na inercijski samo zato što osjećate nekakav utjecaj. A drugim riječima, specijalna teorija relativnosti baš neće posve moći funkcionirati u neinercijskim sustavima, a i zato se cijela specijalna teorija relativnosti zove specijalna. Specijalna je zato što se bavi samo inercijskim sustavima. A sad, što bi bila opća teorija relativnosti koja bi se bavila svime, jel? Opća teorija relativnosti je doslovce inicijalno nastala na takav način da je Albert Einstein, nakon što je napravio specijalnu teoriju relativnosti, krenuo razmišljati, a što ako ja sad pokušam tu stvar razvući na sve moguće. Sad, ključna stvar, jel, mi ćemo danas proći nešto što se zove načelo ekvivalencije, koje je, jel, osnovno razmatranje za opću teoriju relativnosti. I to ćemo probati pogledati na par, jel, neinerskih sustava, šta se dešava i kako bi to izgledalo. Okay. Ajmo ovako, znači, jel, nalazite se u toj kutiji koja putuje nekamo. Sad, šta mogu napraviti, jel, ako sad gledamo iz pozicije opće teorije relativnosti, to jest što bi mogli probati napraviti ovdje? Jel, da li postoji nešto s čime možemo reći da su mi svi neinercijski sustavi jednaki, isto kao što smo ranije rekli za sve inercijske sustave da su jednaki? Znači, ajmo ovako, ako radite nekakve eksperimente unutra, vrlo jednostavno, jel, ovdje smo mi pali na pod tehnički, jel, ako smo prije lebdili. Znači, ajmo zamisliti, recimo, jedan sustav koji je identičan ovome i onda radite unutra nekakve eksperimente. Ajde da ne izgleda baš ovako ružno, zato što ne znam crtat. E, može. Znači, i evo ga, nalazite se unutra, stojite na podu, jer sad vas pod gura prema gore i imamo da cijela ova stvar ubrzava na neku stranu. Šta ako sad imate unutra nekakvu loptu koju držite u ruci i onda ju pustite? Jel, ono što biste vidjeli iz vašeg referentnog sustava, znači, jel, ako ste vi vezani kao referentni sustav u sam svemirski brod, lopta bi unutar tog sustava se gibala prema dolje. Jel, ona bi, s obzirom na situaciju ostatka sustava, čim bi vi pustite, dobila nekakvu brzinu prema dolje, što više vi biste vidjeli da ta stvar jednako tako ubrzava prema nazad. Jel, tehnički, ono koliko sustav kreće se u gornju stranu, vi vidite da stvari na neki način padaju prema dolje. Znači, mi bi vidjeli da stvari padaju. Što više, padale bi vrlo konzistentno, znači, recimo, što ako izvedemo nešto što bi bilo slično horizontalnom hicu na površini zemlje. Znači, što ako biste stajali isto ovako unutra, isti je sustav, i bacite loptu ne prema dolje, nego joj date nekakvu početnu brzinu. Jel, s obzirom da smo malo primali to da je ova cijela stvar padala prema dolje, jel, mi bi i ovdje imali istu tu akceleraciju prema dolje. Znači, ako smo izbacili loptu horizontalno, mi bi vidjeli da putanja onda u prostoru izgleda doslovce ovako, unutar sustava. Kad bi neko to vidio izvan sustava, on bi vidio kao da lopta u y smjeru efektivno stoji na mjestu, ali da se giba horizontalno ravno. Znači, jel, kad bismo imali nekakvog promatrača negdje sa strane. Znači, jel, ovo je ono što se vidi unutar sustava. Promatrač izvan sustava bi vidio da lopta ide samo u horizontalnom smjeru, a da nema ovu akceleraciju prema dolje. Ali, jel, ona bi kad tad osnovno dolje i ovo bi nama izgledalo kao horizontalni hitac na površini zemlje. Znači, stvari se ponašaju vrlo, vrlo slično. E sad, ako je slučajno ova tu gore akceleracija jednaka
onom ubrzanju sile teže koje mi imamo na zemlji, što je onih 9,81 metar po sekundi na kvadrat, što je L na površini zemlje. Mi tehnički bi vidjeli doslovce identičnu stvar kao da smo na površini zemlje. Znači, ne bi mogli na nikoji način razlikovati ono od običnog horizontalnog hica koji smo razmatrali. Ali nama bi se ovaj cijela situacija izgledala kao da ako smo samo ispustili loptu da radi slobodni pad, a ako smo ju bacili horizontalno vidjeli bi horizontalni hitac, ako bi ju bacili na neki drugi način vidjeli bi kosi hitac. Znači vidjeli bi sve stvari kao da se dešavaju kao i na zemlji. Znači mi tehnički ne bi mogli razlikovati da li smo zapravo pod utjecajem gravitacije i samo stojimo na zemlji i radimo ove stvari, ili smo u nekakvom ubrzanom sustavu koji se samo giba kroz svemir negdje, ali nije nužno pod utjecajem gravitacije. Znači, jel, tehnički ne mogu razlikovati utjecaj toga da li postoji sila gravitacije koja mi radi ubrzanje sile teže ili ne. I ovaj pristup, jel, ovo načelo da zapravo ne možemo razlikovati dvije stvari, se zove načelo ekvivalencije. Znači, načelo ekvivalencije je doslovce ta stvar. Znači, načelo ekvivalencije kaže da nije moguće razlikovati ubrzani sustav od nekog sustava sa gravitacijom. Naravno, ja bih onda mogao naprosto zamisliti za bilo koji ubrzani sustav, jel, a čak i ako akceleracija nije 9,81, ja mogu zamisliti neku drugu akceleraciju i onda naći naprosto neki sustav koji bi imao isto ubrzanje sile teže, ovisno o tome koliko je velika gravitacija. Ok, znači načelo ekvivalencije nam naprosto kaže da ne možemo razlikovati sustave koji miruju pod utjecajem gravitacije i sustave koji su ubrzani. Znači, oni su de facto jedna te ista stvar. Ajmo ovako, znači ovo tu je za sad čisto klasično razmatranje gdje nismo uveli ništa što smo još radili iz specijalne teorije relativnosti. Sad prvi sljedeći korak će biti vrlo, vrlo jednostavan. A što ako istu stvar napravimo sa svjetlom? Znači, jel, tamo kad smo krenuli raditi specijalnu teoriju relativnosti imali smo onog nekakvu osobu koja stoji u vlaku ili se giba po vlaku, onda smo gledali to izvana. E sad, ajmo napraviti... I onda smo kasnije postavili isto pitanje šta bi se desilo sa brzinom, ono, sa svjetlosti ako gledamo isto takvu stvar. Ajmo napraviti ovdje tu isto to, znači što je sa svjetlosti. I ajmo... Ja, opet staviti to u zatvorenu kutiju koju ne vidimo izvana i koja isto tako i dalje ima akceleraciju. Ok, i ajmo ovog našeg promatrača opremiti sa novim eksperimentom koji se zove svjetiljka i koja svjetli. E sad, ako biste gledali izvan sustava, što biste vi vidjeli? Pa u osnovi vi biste vidjeli svjetlo koje ide ravno i to je bilo to. Jel? Ovo je izvan sustava. Isto kao što bi i ovdje gore vidjeli horizontalno. E, sad, što bi se vidjelo unutar sustava? Svjetlost bi imala svoju brzinu od C ravno prema napred. Ali ona, isto kao i u ovom slučaju gore, bi doživljavala neku akceleraciju prema dolje. Ali akceleracija je samo promjena brzine. Sad recimo, ranije kad smo imali smo jedan vrlo sličan primjer, gdje smo imali to da se sustav giba. Ono kad smo radili sa svjetlosnim satom i kad smo gledali što se dešava sa promjenom vremenskog perioda. Znači, tamo je promatrač vidio izvana da se nešto dešava sa svjetlosti. Jedno što će se ovdje vidjeti za promatrača iznutra da se nešto dešava sa svjetlosti. Zašto? To je, u osnovi svjetlost samo ide ravno izvan sustava, ali sustav ide ubrzava s akceleracijom prema gore. I sad,
ovdje tu je ključno pitanje, ali koliko je velika ta akceleracija? Ako je akceleracija prilično malena, osobe iz sustava će, s obzirom da je brzina svjetlosti stvarno jako brza, a vidjet samo to da je svjetlost udarila na ovom mjestu, jel, vidjeli biste možda nekakav laserski pokazivač, i on bi rekao da svjetlost se širi ravno, isto kao što vidi osoba iznad sustava. E, ali, šta ako je akceleracija jako velika? Znači, jel za bilo koju, jel nešto što je usporedivo sa brzinom svjetlosti, jel da bi mogli vidjeti promjenu. E sad, to znači da bi cijeli sustav išao jako brzo prema gore i išao bi sve brže i brže prema gore. I mi više ne bi vidjeli C kao da ide prema napred direktno, nego bismo vidjeli istu stvar kao što smo vidjeli gore za horizontalni hitac. Jel svjetlost bi se zakretala i izgledala bi kao da pada prema dolje. Zašto? Zato jer doslovce bi počela zaostajati za našom kutijom. Znači, ovdje tu, znači, doslovce direktna posljedica, vidimo kao da svjetlo zakreće iz sustava. Okej. E sad, ovo tu je direktno stvar koja je ono, zamišljeni eksperiment koji bi trebao biti konzistentan sa onim stvarima koje vidimo. Znači, direktna posljedica je da, znači, ako primjerimo sad načelo ekvivalencije na ovo, dobit ćemo jedan zabavan rezultat, a to je ako ja ubrzani sustav ne mogu razlikovati od utjecaja gravitacijskog djelovanja, meni bi također, samo zbog načela ekvivalencije, gravitacija trebala skretat svjetlo. Znači, ako direktno primjerimo ovo na ovo, trebalo bi vidjeti da ista stvar vrijedi i u gravitacijskom polju. Ok, e sad, ovo tu se čini kao ona malo čudna stvar, zato jer recimo tamo ranije kad smo radili optiku smo rekli da se recimo u geometrijskoj optici naprosto računa da se zrake svjetlosti uvijek šire pravocrtno i da uvijek idu ravno, a ovdje smo pokazali jedan sustav, ono, slučaj kada bi nam se činilo kao da svjetlost zakreće. E sad, kak bi uopće ovdje recimo vidjeli da se ista stvar dešava u gravitacijskom polju? Pa originalno kad je Einstein predložio ovu stvar, jel on je isto to napravio ovako misleni eksperiment i ova stvar izgledala malo suludo. E, ali se relativno skoro poklapala jedna situacija gdje su mogli provjeriti se ono, sa ovom idejom, jel s obzirom da za ovo treba prilično velika akceleracija da bi se vidjelo, isto tako treba relativno veliko gravitacijsko polje da bi se vidio efekt toga. Pa koja je najveća stvar sa gravitacijskim poljem u našoj blizini? Sunce. Sad, ako razmislite što se dešava sa Suncem i što bi mogli, kako je izgledao originalni eksperiment za ovo, znači, jel, doslovce, ako gledate po danu pored Sunca, znači, ovdje ćemo reći, ovo je Sunce, vi ćete po danu vidjeti apsolutno ništa, vidjet ćete plavo nebo, ali po noći na tom mjestu su određene zvijezde, jel? Jel, vi ste na tom mjestu gdje je Sunce vidjeli određene točkice svjetla koje dolaze, jel? Dolazi svjetlo do nas iz nekakve jako, jako velike udaljenosti. I sad, eksperiment je bio sljedeći. Koristili su pomrčinu mjeseca, gdje se, jel, mjesec taman na mjesti između Sunca i Zemlje. I efektivno su promatrali iste te zvijezde u vrijeme dana, ali je Sunce tamo iza, jel, na neki način, jel, blokira, znači ako se koristi pomrčina, pomrčina naprosto zablokira svjetlost koja dolazi od Sunca. E sad, znači, vi biste tehnički onda i po danu vidjeli zvijezde. E sad, s obzirom na stanje astronomije tamo negdje početkom 20. stoljeća, a i danas, mi prilično dobro znamo kako izgleda naše nebo. Znači, znamo točne pozicije
zvijezda, koliko se to mijenja u vremenu ili ne mijenja. Tako da dobre, znači ono, tipa te zvijezde koje su negdje na nebu u tom trenu, se znalo jako dobro gdje su. Drugim riječima, jel, kad smo dobili mjesec između sunca, jel, i da se ova tu stvar naprosto sakrije, jel, koja je bila ideja? Pa tehnički, s obzirom da sad ta svjetlost od zvijezda mora prolaziti kroz gravitacijsko polje sunca direktno, jer nalazi se relativno blizu sunca, ona bi trebala skretat. I ono što se vidjelo je da su sve ove zvijezde bile malo prema nutra. E sad, koliko je to malo? Jako malo. Znači, ovo mjerenje je moralo biti jako, jako, jako precizno. Znači, jel, ove strelice koje sam ja sad ovdje nacrtao su onako turbo velike u odnosu na ono što se to stvarno pomaknulo. Ali recimo, taj eksperiment je ono pokazao da de facto stvarno svjetlost, makar nema masu, svejedno skreće zbog gravitacijskog utjecaja. Znači, jel, ideja tog eksperimenta je bila da se pokaže da li stvarno svjetlost može skretati pod utjecajem gravitacije. Ok, sad to je ono osnova za opću teoriju relativnosti. Kako se to interpretira, ćemo proširiti malo sljedeći put, jer ovo su nekakve osnovne stvari, tako da vidimo se drugi put. Ženjo.